Poslanik milosti je knjiga koja predstavlja dubok i sveobuhvatan opis Božijeg poslanika, sakupljen iz izjava i tekstova Ajatullaha Hameneja, poznatog vjerskog vođe i intelektualca. Ova knjiga ima za cilj promoviranje poslaničke tradicije i doktrine Islama širom svjetske zajednice. Knjiga Poslanik milosti nudi čitateljima priliku da steknu uvid u ključne aspekte i vrijednosti Islama kroz objektivan prikaz života i djelovanja Božijeg poslanika, alejhisselam. Ova knjiga služi kao vrijedan izvor informacija za one koji žele produbiti svoje znanje o islamskoj vjeri i kulturi.